su Ivanu. S kojim smo se dogovorili da smo radili do ljeta, poslije ćemo opet sjesti i razgovarati ukoliko mu se svidi kod nas i ukoliko ne budemo naravno zadovoljni s njima, vjerojatno ćemo biti, jer rekao je Miha već u uvodu, ne trebamo previše objašnjavati koga smo doveli, bivše hrvatskog reprezentativca, igrača koji godinama igra uspješno u inozemstvu, igrača koji je igrao u velikim klubovima, osvajao prvenstva u ligama s klubovima gdje je igrao, tako da stvarno smo jako sretni da se na kraju odlučio za nas. Poštovanje svima. Pa evo, prvi dojmovi su jako pozitivni, sretan sam što sam tu. Prepoznao sam da je ovo stvarno jedna dobra prilika da se vratim kući i jednu dobru priču gdje je Osijek jako blizu i jednom i drugom trofeju i želim ja dio te priče i da sve od sebe da pomogu klubu.